Dragi prijatelji Bosne i Srebrene, sretan vam Božić. Isus Krist, vječni Božji sin i vječna Božja riječ, kojom je Bog izrazio sve što nam je imao reći o samome sebi i o svome planu spasenja, u punini vremena utjelovio se u krilu blažene Djevice Marije i postao čovjekom i rodio se nama sličan kao jedan od nas. Ponizio je samoga sebe, uzevši našu ljudsku narav, našu ljudsku bijedu, siromaštvo, bespomoćnost, bolest, pa čak i smrt, da bi nas mogao uzvisiti i dati nam svoju božansku narav, čast i slavu i konačno vječni život. Istina k svojima dođe, ali njegov ga ne primiše, kao što to svjedoči lijepo sveti Ivan Apostol u svome evanđelju. Pa ipak neki ga primiše i povjerovaše u njega. Takvima on dade čast i moć da postanu sinovi Božji, kćeri Božje, posvojena djeca Božja, slični njemu, jedinom naravnom sinu nebeskog Oca, koji iz ljubavi prema svom Ocu i prema svim njegovim stvorenjima žrtvuje samoga sebe da bi njih spasio. Tako i oni koji u njega povjerovaše spremni su žrtvovati sami sebe za spas drugih ljudi. Na taj način je Isus dao nadu i spasenje ne samo ljudima svoga vremena, nego i čitavom čovječanstvu sve do svršetka svijeta. Mi, kršćani, smo radosni navjestitelji i svjedoci te nade i te poruke spasenja. S tom radošću, s tom nadom, s tim uvjerenjem u vječno spasenje svih ljudi koji vjeruju u Isusa Krista, Boga čovjeka, rođenog od svete i slavne blažene Djevice Marije Bogorodice, svim kršćanima svijeta želim sretan Božić, a svim ljudima dobre volje sretnu i blagoslovljenu Novu godinu 2012. po rođenju Krista Gospodina.